vreme, kada su sva susjedna sela, osim Stružca, imala svoje škole, mali Popovčani pješačili su svakoga dana blatnjavim putem do škole u Voloderu. Otvorenje škole u Popovači dogodilo se 22. veljače 1894. godine. Što je taj događaj značio za Popovaču i koliko je radosti donio njezinim stanovnicima, zaključite sami. Bio je krasan proljetni dan. Idemo se igrati! Idemo! A čega ćemo se igrati? Igrajmo se igra kolo! A ko će brojiti? Ja ću brojiti! Tri mesara buhu klala, al se buha nije dala. Buha sim, buha tam, buha i utekla van. Dragi učenici, dragi roditelji, dragi prijatelji, dragi žitelji ovog prekrasnog kraja, sve vas od srca pozdravljam. Draga djeco, ovo je dugo očekivani čas. Ovo je trenutak koji doprinosi za razvoj prosvjete i općenito znanja u vašoj novoj školi. Ujedno će olakšati i muke vašim roditeljima, jer nećete više morati dugo putovati do svoje škole. To će vam biti jako blizu. Želim pozdraviti Kotarsku oblast, želim pozdraviti njenog predstavnika, presvjetlog gospodina Schneidera i sve ljude dobre volje koji su doprinijeli da se ovaj veliki projekat dogodi. Živio! Živio! Draga djeco, došao je čas da se rastanemo. Vi ćete danas krenuti u svoju novu školu, u Popovači. Nedostajat ćete nam, ali smo sretni što odlazite u svoj novo otvoreni hram prosvjete. Nedostajat ćete i svojim prijateljima s kojima ste se igrali i družili, ali sjećanje na dane koje ste proveli u ovoj školi nikada neće nestati. Pozdravite se sada sa svojim malim prijateljima koji ostaju ovdje. Draga dječice, žao mi je što vas moram žuriti, evo brzo se pozdravite,
Dugi je put do Popovače. To je neki 45 minuta, jedan školski sat. Kada stignemo u Popovaču, tamo će nas dočekati župnik Platnar i blagosloviti novu školu. Biće to jedan prekrasan trenutak. On će zazvati svevišnjega gospodina da blagoslovi dom, a isto tako sve prosvjetne djelatnike koji će raditi i koji će u tom hramu prosvjete boraviti. Hvala vam na ovom divnom uvodu koji nas je vratio u stare, dobre dane kad su naši pradjedovi kretali u školu. Skoro sam mogao osjetiti duh stare školske klupe i čuti zvuk našeg moslovačkog govora kako odjekuje školskim dvorištem i hodnicima. Ova priča podsjetila nas je na važnost zajedništva, truda i predanosti u našem Moslu. Dok se prisjećamo tih prvih koraka, s ponosom možemo vidjeti koliko smo napredovali. Ali prije nego što nastavimo s ovom predivnom predstavom, s posebnim zadovoljstvom pozdravljam predsjednika Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije, gospodina Matu Fofića. Gradonačelnika grada Popovače, gospodina Josipa Miškovića. Zamjenika gradonačelnika grada Popovače, gospodina Lovru Miklaušića. Predsjednika gradskog vijeća, gospodina Sašu Jagarčeca. Naravno, pozdravam članove školskog odbora osnovne škole Popovača, ravnatelje osnovnih škola i ustanova, sve uzvanike, drage bivše i sadašnje učenike, drage umirovljenike, poštovane roditelje, bake i djedove. Sada je vrijeme da čujemo nekoliko riječi od onih koji danas vode naš grad i našu županiju. Stoga molim gradonačelnika da nam se obrati. Hvala lijepo. Evo, dan prije svega, draga djeco, dragi roditelji, dragi nastavnici, predsjedniče Županijske skupštine, ravnatelju, svi ovdje nazočni, jedan veliko dobar dan i evo, zaista mi je drago što mogu nazočiti 120 godina školovanja ili školstva ovdje u našem gradu. Očito je da smo nekad bili mali, ali evo, Popovača u ovih zadnjih, ajmo reći, 120 godina ide putem svoga razvoja i ono što se dogodilo u ovoj ovdje maloj predstavi koju su nam predstavili naši učenici, dogodilo se u prošlosti mnogo puta, pa evo i zadnji puta 2017. godine, kada je ova škola toliko narasla, gotovo na 800-900 učenika, kada se razdvojila u dvije škole i sada imamo dvije kvalitetne škole na području grada Popovače. Pa evo, ja s ponosom mogu reći da je to nešto što su od uvijek i oni naši preci željeli, a to je da se Popovača razvija, da stvaramo uvjete da naša djeca imaju bolji život, a jasno i bolje škole, i mislim da su to
da su to uvelike uspjeli. Pa zbog toga čestitka svima onima koji su u prošlosti proveli i dali obol razvoju školstva u gradi Popovača. Ja se evo, gledajući ovo sa sjetom, prisjećam i svojih dana, davne 67. godine kada sam kao izgubljeni dječarac stajao tamo, nije bilo ni asfalta ni ničega, i kada me moja nastavnica malte ne uzela za ruku i odvela u razred, i tada je evo počelo i moje školovanje, a isto tako vas djece koje ste prošli ove škole i koji sada polažete ovu, školu, zaista želim puno uspjeha. Evo, draga djeco, da puno ne dužim, zaista je lijepo vidjeti, očito ova dvorana premala koliko nas ima, pa stoga prije svega vašim nastavnicama želim da nastave sa ovim poslom, a vama, pogotovo onima koji evo napuštaju ovu osnovnu školu, želim puno uspjeha u novoj osnovnoj školi, a neki dan smo, to jest jučer smo sudjelovali na onom dijelu kada iz dječjeg vrtića dolaze vama, a mislim da je to jedan prirodni ciklus koji treba nastaviti i koji je iz godine u godinu sve veći i veći, i to nas veseli. Stoga još jedanput puno uspjeha, nadam se da su ocjene itekako zaslužene i dobre, a vama, draga djeco, želim jedno ugodno i lijepo ljeto i da se odmorite i pripremite za nove izazove. Hvala vam lijepo, živjeli! Molim predsjednika Županijske skupštine, gospodina Matu Fopića, da nam se obrati i podijeli s nama svoje misli i osjećaje povodom ove važne obljetnice. Hvala lijepo, poštovani ravnatelju, poštovani gradonačelniče, bivši i sadašnji prosvjetni radnici, hvala vama za sve generacije, a puno je očito, 130 godina nije malo, to je baš poduži period. Generacije i generacije su izišle iz ove škole kao rekao bi, gotovi ljudi, gotov proizvod, a sve to su postali zahvaljujući onima koji su prije vas bili kao prosvjetni radnici u Popovači i vi sada. Moje misli vezane za Popovaču ne mogu ovoga podijeliti kao što je podijelio gradonačelnik, jer on je tu išao u školu, ja nisam imao tu sreću, ali sam jednim dijelom ovoga bio čak i u upravnom vijeću i radili smo na nekim projektima zajedno sa sedmim razredima par godina do pojave korone. Dakle, izuzetno mi je bilo čast i zadovoljstvo raditi i sa nastavnicima i sa djecom koja su u to vrijeme bili sedmi razred. Ja mogu samo poruku prenesti od našeg župana koji je definitivno senzibiliziran između ostaloga i za školstvo. Sve ono što županija može, a može dosta, što se tiče školstva, on i svi mi smo na dispoziciji vama. Ja vam želim još jednom evo zahvaliti za vaš nepregoran rad, za rad koji je izgleda sve teži i teži, za rad koji očito nikako da se počne cijeniti onako kako to zaslužuje. Želim vam što manje napora, želim vam da vas čuva dragi Bog i da nam još puno, puno generacija izvedete na pravi put. Hvala vam lijepo. Ne
Ma ne! Joj, Janice, ne ideš u školu. Moram ići na posao. A lijepo mi je mama govorila. Od koljevke pa do groba, najljepše je đačko doba. Brate, smrtin,
Yeah.
prvi razred. Dobro, dobro, nek prvo navčeka imaju, da ne bu u školi klečanja na kuruzi. Da, tako i danas tebi brleko što bi 5-20 godina učitelja. Jer nije našao koliko je 6 puta 7 i 8 puta 9. Ja ne bih dobila packu. Ma ne buš, Marica, ma kaj bi. Ma ti navek sve na vreme navek. Ajde, ajde, idemo fino. Hvala Bog, baka, hvala Bog, suseda Jagica. Hvala Bog, deca. O, deca, draga, kaj ste već došli? Evo škola i tople čerape budu gotove. Bude nam za zimu karpete u školu za noge toplo. Hvala, baka. Ja sam svoje nučici na štrika, ove su dobara. Niš, idem ja se domov, sigurno su moji došli škole. Veli moja Janica da preučite svirti tamburicu, sam nek ide, a bomo vidjeli kaj s toga. Zbogom! Zbogom, Jagica! Odite, deca, za... Yes! A kaj to fino diši? Skuvala sam vam beložgance, ono kaj je moj. Lepo ste se najali, a sad Jože, koji na paši su pisalo, tamo čušil pesmicu. A ti, Marnica, napiši tu za stolom to kaj moraš. Majkica, moram napisati kaj to sreće. Marica, ma ti mu sve napisala kak treba, znam je to. Jože, kaj si ona rekla? Kaj ona mora šapčiti? Joj, baga, pa pjesmu za sreću. A hoćeš čuti koju sam ja pesmicu napčila dok sam bila mala? Hoću, baga, hoću. Posluhnite me, ja vam pravim dobre petle, snimate nam duđe petle, a i svakuć bi tije koji se premešno pije. Sadite, sadite. Hvala Ružica, oj, pjevala cijeli dan.
U vremena, ne tako davna, živjela je jedna djevojčica. Bila je jako nesretna jer se nikako nije mogla sjetiti što je to sreća. Srela je leptira. Kad bi gore nije mogla tako letiti. Srela je krijesnicu. Oh, kad bih barem ja mogla tako svjetliti. Čula je zrikavca. Kad bih barem ja mogla tako pjevati. Sjela je i od muke zaplakala. Tuda je prolazio mrav. Popne se djevojčici na nogu, zaškakra je po koljenu, a ona protrlja vlažne oči. Zašto plačeš? Upita je mrav. Nesretna si jer ne znaš letjeti, svjetliti, pjevati. Kakva glupost. To može reći samo ljudsko stvorenje. Pa ni ja to ne znam. A ti nisi nesretan. Niti najmanje. Ja sam vrlo sretan mrav. Čak možda i najsretniji mrav kojeg poznajem. A što ti znaš raditi? Znam skupljati hranu. Upravo sam krenuo po hranu za svoje mraviće. Biću vrlo sretan kad se najedu. Zatim mi moram urediti kuću za zimu. Uskoro će zima, a mi još nemamo grijanja. I samo zbog toga ćeš biti sretan. Naravno, kad ja ne bih brinuo o njima, oni bi uginuli od gladi i hladnoće. Da moja majka i otac nisu brinuli o meni, mene ne bi bilo. Ja imam i prijatelje. Što mi više treba za sreću? A sad idem. Žulj me, možda i ti jednu pronađeš sreću. Djevojčica se zamislila. Pa ja imam sve što je mrav. Roditelje, prijatelje, hranu, kuću za zimu, imam i svoju školu i svoju popovaču. Znam trčati, igrati se, čitati i pisati, znam sve što mi treba. Ja sam zapravo vrlo, vrlo sretna djevojčica. Thank you.
od koljevke pa do groba najljepše. Đačko duh!